Što nam vrijedi zemlja i znanje ukoliko nema osiguranog i kvalitetnog tržišta za ono što proizvodimo? Često na to ukazuju domaći poljoprivrednici, naglašavajući upravo tržište najvećim problemom u domaćoj poljoprivredi, a posebno u segmentu voća i povrća. Svjesni su toga i u Osječko-baranjskoj županiji, pa su za proizvođače organizirali tribinu o mogućnostima proizvodnje za Podravku. Resurse koje imamo na području Osječko-baranjske županije treba mudro koristiti. Jedan od značajnih resursa je i poljoprivreda, poljoprivredno zemljište koje uvjeren sam da ćemo u suradnji sa velikim tvrtkama poput Podravke napraviti da još bolje bude plasman proizvoda, a ono što na neki način želimo čuti i naše proizvođače, poljoprivrednike, povrtlarskih kultura, da kažu što im je to potrebno da bi povećali proizvodnju koja trenutno se na području naše županije događa na otprilike 1200 hektara površine povrtlarske proizvodnje. Želimo povećati i količine, ali svakako sudjelovati i u ovom dijelu da se što više ljudi aktivno uključi u bavljenje poljoprivredom. U tom dijelu posebno je važno da, kako kažu iz Osječko-baranjske županije, poljoprivrednici imaju zajamčen plasman svojih proizvoda i unaprijed dogovorene otkupne cijene. Ovo je, tvrde, samo prvi korak u uspostavljanju suradnje, a s odazivom proizvođača i više su nego zadovoljni. Ja mislim da je negdje 250-300 proizvođača je došlo da bi oni čuli prve uvjete kako se radi proizvodnja povrća, da vide način, tehnologiju, da vide koja je namjena u tome. Znači, to nije ratarska proizvodnja, to je usko specijalizirana. Da bi od toga izvukli drugi dio proizvođača na druge sastanke, odradit ćemo još predavanja gdje bih uključili u proizvodnju mrkve, u proizvodnju paprike, proizvodnju rajčice i svega ostalog, znači što bi rekli usko specijalizirano. Proizvodnju povrća u Slavoniji možemo i trebamo dići na višu razinu, a svoj doprinos daće i županija kroz posebne mjere potpora. Mogu najaviti, već je veliki odaziv, veliki su upiti ljudi. Mi ove godine sufinanciramo kupovinu plastenika, znači iznad 100 kvadrata, znači i u tom dijelu smo odvojili znatna sredstva da pomognemo proizvođačima da budu samostalni, da budu kvalitetni u tom dijelu, da se okrenemo drugoj proizvodnji. Moramo znati da pojedina proizvodnja povrća ne traži velike površine. Veliki su inputi, ali veliki su i zarade i dobiti u toj proizvodnji. Slažu se s tim i proizvođači, ali ponavljaju, ključ je pošteno tržište, tko ga uspije dobiti ići će, kažu, sigurno u povećanje proizvodnje. Normalno, Podravka je tu, da ne kažemo, gigant u otkupu povrća kod nas i nadam se da je ovo jedna jako dobra priča, da je jako dobar početak u suradnji sa povrtlarima bilo gdje, iako će sve više ratara preći u povrtlarsku proizvodnju. Podravka nudi siguran otkup za garantiranu cijenu, znači već u samom startu prije sadnje, nudi nam mogućnost financiranja, odnosno kooperacije. Ja se nadam da će biti dobro. A da je riječ o dobrome putu, smatra i domaća poljoprivredna znanost. Uvijek je najveći problem tržište. Što ja uvijek tumačim studentima, ako nemaš štand u Zagrebu, ti ne postojiš. Tržište, eto, i na ovakav način se približava našem seljaku, jer svaki naš kamion pšenice je opterećen troškom prevoza do negdje. Ako imamo sigurnog kupca, to se još može podnijeti. I naravno, ovakvi ugovori koji će biti s Podravkom, vjerojatno će biti na duže staze, dakle, poljoprivrednik će napokon dobiti ono što traži, sigurnost u proizvodnji, dakle, da zna koji su parametri proizvodnje i da zna da će svu robu plasirati, onda nije teško se dogovoriti čak možda i za malo nižu cijenu i za bolju kvalitetu kad imaš poznatog kupca. U kooperantski odnos može ući gotovo svatko, poručuju iz velike hrvatske prerađivačke kompanije. Preduvjet je, kažu, samo zemlja, nešto iskustva u poljoprivredi i volja za radom.